Svakoga ljeta na Ilindan crnogorska mladež, pretežno ona sa sela, izlazi na mjesta tradicionalnih sabora. Gotovo svi imaju svoja zasebna, plemenska saborišta, ali jedno je vjerovatno najglasovitije od svih. Evo ovo na Ružici. Ovdje se okuplja narod sa svih strana Crne Gore, sa Tare i Lima, sa Morače i Zete.